Sada već možda možemo reći davne 1806. godine s djelovanjem je započelo bogoslovno sjemenište u Đakovu. Osnutak mu je vezan uz biskupa Antuna Mandića koji je, tek što je postao đakovačkim i srijemskim biskupom, osnovao biskupijsko sjemenište s filozofsko-teološkim učilištem. I nakon što je Franjevcima vraćen njihov samostan u Slavonskom Brodu, biskup Mandić prve sjemenišne poglavare i svećeničke pripravnike smješta u zgradu Franjevačkog sjemeništa. Samostanska zgrada je vrlo brzo preuređena za novu svrhu, te je sjemenište 6. studenoga 1806. godine bilo svečano otvoreno. Međutim, kako bi zadobilo današnji oblik, sjemenište je od godine osnutka postupno bilo nadograđivano i preuređivano. Prvu nadogradnju čini biskup Josip Juraj Strossmayer pravljenjem jugozapadnog krila zgrade. A kako vrijeme odmiče, prvotni oblik postaje sve neprikladniji, te biskup Ivan Krapac čini odlučni korak prema novome zdanju. Novu zgradu, onako kakvom ju i danas gledamo, u stilu blage secesije, projektirao je Dionis Sunko, te je ona otvorena 4. siječnja 1914. godine i nju suvremena povjesničarka umjetnosti opisuje ovim riječima. Zgrada bogoslovnog sjemeništa izgrađena u secesijskoj epohi kojoj pripada. Svojim arhitektonskim karakteristikama zgrada đakovačkog sjemeništa zasigurno dobiva atribut jednoga od najintrigantnijih i najoriginalnijih ostvarenja u povijesti hrvatske arhitekture na početku 20. stoljeća. Otvorivši velika vrata bogoslovnog sjemeništa, koračamo stepenicama i u oči nam upadaju dvije velike kamene ploče iz kojih saznajemo ponešto o nastanku same zgrade, odnosno ustanove bogoslovnog sjemeništa. S desne strane nalazi se spomen ploča biskupa Antuna Krapca, graditelja nove zgrade sjemeništa, dok je na drugoj strani spomen ploča koja nam svjedoči o povijesti same institucije sjemeništa, gdje saznajemo da je današnje bogoslovno sjemenište nastalo na prostoru nekadašnjeg Franjevačkog samostana, što smo u ostalom već ispomenuli. Hiljoci dignitus monasteri conventus, fratrum ordini sancti Francisci, anno millesimo decentesimo quadragesimo septum rectum, post clatrum Cacianum adulcis situina redactum extant, clatrum carum anno millesimo sexcentesimo octogesimo septim reparatum, residentia episcoporum ostensium, usque episcopum Georgium Patacis desaest. Ulazimo u sam prostor bogoslovnog sjemeništa, gdje nas odmah na početku dočekuje kip Krista, rad minhenske umjetničke tvrtke, koji nas raširenih ruku dočekuje i već na početku upućuje na svrhu postojanja ove zgrade samoga Isusa Krista, koji nas zove i okuplja kako bi ga nasljedovali u potpunome predanju putovima svećeništva. Krećemo se prostranim hodnicima, te stepenicama uspinjemo na prvi kat zgrade, gdje nam pogled zastaje nad aulom, svečanom dvoranom, gdje se održavaju susreti bogoslova i poglavara od veće važnosti za cijelu sjemeničnu zajednicu. Napustivši javu i stupivši ponovno na tlo prostranog hodnika, zaustavljamo se pred bistom biskupa Ivana Krapca, kojemu možemo zahvaliti na izgradnji ovako modernog zdanja bogoslovnog sjemeništa. S
svoj bod, nastavljamo gdje dalje prema mjestu koje je u stvari središnji i glavni prostor u zgradi. To je naravno sjemenična kapela posvećena bezgrešnoj zaštitnici našeg bogoslovnog sjemeništa. No, dok ne stignemo do kapele, kročimo hodnikom gdje su, kako možemo vidjeti, smještene sobe poglavara i bogoslova. Na zidovima zapažamo postaje križnoga puta, koje su djelo akademskog umjetnika Hrvoja Ljubića, a pred kojima bogoslovi zastaju i mole zajedno sa svojim poglavarima u vremenu korizme, prateći samoga Krista na njegovu križnomu putu. Inače, ove postaje dar su svećenika naše biskupije bogoslovnom sjemeništu prilikom obilježavanje 200. godine postojanja sjemeništa u Đakovu. Stižemo pred kapelu nad čijim glavnim ulazom stoji natpis Učitelj je ovdje izvoditi. Kapela je, kako smo već spomenuli, posvećena nebeskoj zaštitnici našega sjemeništa, Djevici bez grijeha začetoj. Ako se pitamo zašto baš njoj, odgovor se krije u povijesti nastanka sjemeništa. Naime, Franjevački samostan, na čijem je prostoru danas zgrada sjemeništa, u posjedu je imao crkvu koja je bila posvećena bezgrešnom začeću blažene Djevice Marije. Njena unutrašnjost urešena je u slavonskom, hambarskom stilu, a oslikani motivi dijelo su Izidora Kršnjavija. Ovo je mjesto s kojega bogoslovi i poglavari crpe snagu i smisao za cjelokupno svoje djelovanje. Snaga pak dolazi od svakodnevnog euharistijskog slavlja na ovome mjestu, te iz neprekidne molitve časoslova koja odjekuje sjemeništom kapelom svakoga dana. Spuštajući se iz kapele stubištem kojega rese reljefi četiriju zapadnih crkvenih otaca, inače modeli glava koje nalazimo na oltarnom baldahinu Đakovačke prvostolnice, dolazimo u blagovaonicu kojom dominira drveno raspelo. Na suprotnom zidu nalazi se također jedna velika umjetnička vrijednost, predložak za fresku u Osječkoj konkatedrali. Blagovaonica je prostrana i predviđena za 80 osoba. Nastavljamo hod te se uspinjemo na drugi kat naše zgrade, gdje nailazimo na preostali dio bogoslovskih soba i hodnik čije zidove rese slike poklon nadbiskupa u miru monsignora Marina Srakića. Vidjeli smo toliko bogoslovskih soba u našem obilasku, ali do duše samo s vanjske strane. Zađimo stoga u jednu od njih i pogledajmo gdje boravi jedan bogoslov za vrijeme svoje sjemenične formacije. Sobe su opremljene sanitarnim čvorom te osnovnim namještajem kojega svaki stanar nadopunja prema vlastitom ukusu.
U potkrovlju kuće nalazi se još jedna kapela, a riječ je o kapeli Svetog Poljana. Krasi ju oltarni reljefni diptih u drvu, djelo umjetnika Petra Jarma. Prikazuje dva prizora iz života cibalskog mučenika Svetog Poljana Lektora. Danas ova kapela služi za misna slavlja te za osobnu molitvu naših svećeničkih kandidata koji u njoj pronalaze još jednu oazu za svoj duhovni rast. Kako je svećenička formacija nužno vezana uz knjigu, odnosno studije teologije, u našoj sjemeničnoj zgradi nalazi se i priručna knjižnica ovdje u podkrovlju. Pogled spuštamo i na unutarnje dvorište skladno uređeno u nedavnoj obnovi. Još ćemo vam prikazati dvije prostorije. Prva je soba svećeničkog dnevnog boravka, dijelom uređena restauriranim ukrasima iz kanoničke kurije doktora Zvonimira Markovića. Druga prostorija znatno suvremenijeg izgleda jest dnevni boravak za bogoslove, popularno zvana kantina. Iz kantine izlazimo u dvorište u kojem dominira Gospin kip. U drugom dijelu dvorišta je nogometno igralište. U slavlju otvorenja nove zgrade bogoslavnog sjemeništa, biskup Ivan Krapac ovim se riječima obratio ondašnjim bogoslovima. S pogledom na lik blažene djevice Marije, pod čiju zaštitu stavismo ovu zgradu, radite na sebi, da stvorite iz srca i uma svoga kip Kristov, kako veli sveti Pavo na Galačane, donec formetur in vobis Christus.